Dugogodišnja kvalitetna usluga i poslovni pristup KTC-a osigurani su gostima u križevačkom restoranu Klara. Dnevno se priprema više od 600 porcija hrane, koja je pripremljena od pažljivo izabranih, svježih namirnica iz vlastitog uzgoja ili dolazi iz ekološke proizvodnje. Stručno osoblje svaki dan nudi 7 vrsta gotovih jela i a la carte meni. Restoran Klara je idealno mjesto za razne priredbe, čak i za 500 osoba. Putnici se mogu odmoriti u sobama i apartmanima s 3 zvjezdice. U zgradi se nalazi 26 potpuno opremljenih soba i apartmana koji gostima jamče udobnost. Konferencijska dvorana sa 100 sjedala idealno je mjesto za razne vrste razgovora, sastanaka, seminara i prezentacija. A ako to nije bilo dovoljno, goste očekuje i KTC frizerski salon i kozmetički studio s primjerenim cijenama, visokom kvalitetom i profesionalnom uslugom.